Katekizam katoličke crkve uči da možemo razlikovati dvostruki smisao svetog pisma, doslovni i duhovni. Duhovni se zatim dijeli na alegorijski, moralni i anagogički. Svaki se pak smisao mora temeljiti na doslovnom. No, doslovni smisao nije ono što mislite. Dopustite da objasnim. Isprava nam se može činiti da je doslovni smisao lako uočljiv, čini se da sama riječ doslovno, to jest doslovni smisao, sugerira da fokus treba biti na slovima teksta. Zato i kažemo doslovni. Dakle, trebamo samo pročitati što piše i to je to. Odmah ćemo znati doslovni smisao teksta, zar ne? Pokušajmo vidjeti koliko je ovakvo razmišljanje pogrešno na nekoliko primjera. Recimo da u tekstu piše riječ sila. Što doslovno znači ta riječ? Otvorim li riječnik, naići ću na nekoliko definicija tog termina. Sila može biti ono što pokreće gibanje tijela. Može biti fizička snaga. Može biti oznaka za političku moć i tako dalje. Kao moguće primjene te riječi, isti riječnik navodi ove kombinacije. Mračna sila, sedma sila, sila prilika, sila mije i tako dalje. Sve u svemu. Riječnik nudi nekoliko različitih definicija s potpuno različitim i gotovo nespojivim načinima primjene. Konkretno, za novinarstvo se zna reći da je to sedma sila svijeta. Međutim, sila novinara nema nikakve veze s fizičkom snagom niti sa silama o kojima govore fizičari. Isto tako, sile tame sigurno nemaju nikakve veze s masom i akceleracijom, makar smo svi u školi učili da je formula za silu f jednako m puta a. Neće nam nužno biti lakše znati doslovni smisao riječi sila, čak niti ako istu pročitamo u rečenici. Recimo da rečenica u tekstu glasi, ako je potrebno, koristi silu. Koji je doslovni smisao te rečenice? Opet, vrlo je teško znati čitajući samo slova, jer ne znamo u kojem je kontekstu i s kojom namjerom korištena riječ sila. Koristi li je učitelj fizike koji tom rečenicom želi učeniku sugerirati da u jednadžbu treba uvrstiti silu, to jest formulu za silu? Koristi li je policajac koji sugerira da će prema potrebi koristiti fizičku silu i ovlast da upadne u nečiji stan ili nekog privede? koristili tu rečenicu Yoda kad podučava Luka Skywalkera. Nadam se da ovi primjeri jasno pokazuju koliko je zapravo teško znati što je doslovni smisao nekog teksta. Također se nadam da sam pokazao da doslovni smisao ne znači zadržavanje na pukom slovu, jer slovo samo po sebi, to jest riječi same po sebi, nemaju tek jedno jedino moguće značenje. No, što je onda doslovni smisao teksta? Crkva definira doslovni smisao kao smisao koji je izrekao autor, to jest smisao koji je autor nakanio. Drugim riječima, ne možemo znati što slova, riječi i rečenice imaju značiti ako ignoriramo autora i njegovu nakanu. Moramo znati što je autor htio reći kad je koristio neku riječ i to što je taj autor tom riječi ili tom rečenicom htio reći, to je doslovni smisao. Recimo da autor želi reći da je Isus najvažniji. On to može izraziti na nekoliko načina. Evo dva. Prvo, Isus je najvažnija osoba na svijetu. Drugo, Isus sjedi s desna ocu. U oba slučaja doslovni smisao je isti. Isus je najvažniji. To je ono što nam autor doslovno želi reći i to je ono što nam autor doslovno govori u oba primjera. Nažalost, fundamentalisti pogrešno smatraju da ova dva primjera imaju različiti doslovni smisao. Za njih je doslovni smisao drugog primjera to da Isus fizički sjedi na stolici i da pritom sjedi prostorno s desne strane Boga Oca. Međutim, oni tekst ne tumače doslovno, jer namjera autora nije bila reći nam stoji li Isus ili sjedi fizički, niti mu je namjera bila reći da je Bog neko tijelo pa da mu možeš prići s desne ili lijeve strane. Slova, to jest riječi sjesti i s desna, oni pogrešno tumače kategorijama prostora i fizike, dok ih autor koristi u kategorijama vlasti i Božje slave. Prema tome, ako se vratimo na naš raniji primjer, doslovni smisao riječi sila kod učitelja je formula i utjecaj koji uzrokuje promjenu brzine gibanja tijela s masom. Doslovni smisao iste te riječi kod jode je ono što daju da je moć energetsko polje koje stvaraju sva živa bića. Doslovni smisao iste te riječi u kontekstu policije je korištenje oružja, lisica, hapšenje upadanje na posjed. Budući da se fundamentalisti zadržavaju samo na slovu ignorirajući sve ostale faktore, njihovo se tumačenje naziva literalističko. Njihov pristup zapravo iskrivljuje tekst jer mu nameće značenje koje tekst nema, to jest nameće značenje koje je protivno namjeri autora. Istu grešku rade oni koji tvrde da se s Isusom nije ispunilo proročanstvo o Emanuelu, jer je Marija svom djetetu dala ime Isus, a ne Emanuel. Istu grešku rade i oni koji tvrde da katolici na misiji tijelo i krv blagoju samo metaforički, jer se kemijski sastav kruha i vina nije promijenio. Istu grešku rade oni koji knjizi postanka pristupaju kao kakvom novinarskom članku ili priručniku iz fizike. Ponovimo nemoguće je znati doslovni smisao bez poznavanja nakane autora. Da bismo znali nakanu različitih autora, crkva uči onda treba uzeti u obzir prilike njihova vremena i njihove kulture, ondašnje književne vrste, ono vremeni način shvaćanja, izražavanja i pripovjedanja. Tek kad saznamo sve to, možemo znati što je autor doslovno htio reći, a tek kad znamo doslovni smisao, možemo preći na duhovni. O tom duhovnom smislu više ćemo progovoriti drugom prilikom. Do tada, pozdrav u Kristu.